Sjajne vijesti sinoć su nam stigle iz Dohe sa svjetskog prvenstva gdje je naš najbolji atletičar Amel Tuka osvojio srebro u trci na 800 metara. Tuka je do svoje druge medalje na svjetskim prvenstvima stigao u izuzetno jakoj konkurenciji i tako postigao najveći uspjeh BH sporta ikada. Bosna i Hercegovina slavi srebro koje sija kao zlato. Za one koji su utkani u život Amela Tuke, srebro sjaji kao dijamant. Slikom ćemo do Zenice. Harun Bošnjak donosi prve reakcije najbližih prijatelja i suradnika Amela Tuke. Dobro večer iz ponosne Zenice. Danas u Zenici nije bilo priče o politici, o formiranjima i drugim problemima koje imamo svakodnevno sa političarima. Danas je u Zenici jedina tema Amel Tuka. O Amelu Tuki priče oni koji ga poznaju lično, oni koji ga poznaju iz medija, ali svi su jednako sretni zbog ovog planetarnog uspjeha Amela Tuke, rođenog Kakanjca koji već godinama živi i trenira na stadionu iza mojih leđa u atletskom klubu Zenica. Kolega Amir Đidić razgovaraju sa ljudima koji su svoj dio života dali i sigurno učestvovali u ovom velikom uspjehu Amela Tuke. Pogledajmo prilog. Amel Tuka ponovno je pokorio svijet sporta. Njegovo srebro u trci na 800 metara osvojeno na svjetskom atletskom prvenstvu u Dohi za Bosnu i Hercegovinu je dijamantskog sjaja. Prijatelji i saradnici Amela Tuke njegov uspjeh proslavili su tamo gdje je sportski život vice šampiona i krenuo, na atletskom stadionu Kamberovića polje u Zenici. Sa svojom porodicom smo navijali, bili smo glasni i bučni, što mogu posvjedočiti naši susjedi, ali tako to i treba kada imate nekog od svojih aduta, pulena, da je drugi u svijetu. Uspjeh Amela Tuke je plod dugogodišnjeg rada i odricanja. Sportski radnici smatraju da zasluge za to pripadaju isključivo njemu, jer je atletika zapravo pojedinačni sport. To je veliki trenutak radosti. Mislim da je svakoga onoga ko nosi Bosnu i Hercegovinu na srcu obradovao kako nas niko nikad nije obradovao. Ovo je jednostavno potvrda nečega što ga svrstava na jedno mjesto u vrhu gdje će biti što se tiče Bosne i Hercegovine i muške atletike, balkanske i evropske nedodirljive. Amela Tuku krase izuzetne ljudske vrline. To je, smatraju njegovi nastavnici iz srednje škole u Kaknju i profesori sa Mašinskog fakulteta u Zenici, svakako pomoglo i u sportskom odgoju našeg šampiona. Sve mu ide na ruku. Samo kažem, djeco, upornost, rad, to se njemu isplatilo. Uz dužno poštovanje prema svim drugim našim uspjesima i generalno pokazateljima pameti, kvaliteta u Bosni i Hercegovini, znači Amel Tuka je jedan od najljepših primjera. Zapravo to je jedan mladi čovjek izuzetnih vrlina. Uspjeh Amela Tuke u Dohi svakako šalje i poruku mladim ljudima da se iz Bosne i Hercegovine ipak može doći do vrha. Pouku svakako mogu uzeti oni koji vode ovu zemlju. Od njih se očekuje da pomognu u stvaranju uslova na osnovu kojih će mladi, uporni i pametni moći da ostvare vrhunske rezultate. Pozdravite me svjetsku atletsku klasu! A slike koje gledamo su slike iz 2015. godine i prvog velikog uspjeha Amela Tuke i dočeka na stadionu, atletskom stadionu Kamberovića polje. Za kraj da kažemo i to da Amel dolazi u petak u 11:35 na Sarajevski aerodrom gdje će biti održana preskonferencija, a nakon toga planiran je spektakularni doček na atletskom stadionu na Kamberoviću gdje će, vjerujem, biti nekoliko hiljada građana, ne samo Zenice, nego cijele Bosne i Hercegovine. Studio.